U Slavoniju je stigao preporod. U Osijeku je otvorena tvornica američke tvrtke Jabil. Što će proizvoditi 1500 radnika i je li to tek početak milijunskih ulaganja u istok Hrvatske, to je doznao Bojan Uranjek. Na vijest o izgradnji tvornice u kojoj će posao naći 1500 ljudi, Osječani su prošle godine reagirali s iznenađenjem i nevjericom. 1500 ljudi. To bi bilo super, ako je to istina. Mislim da je to odlična stvar. Pa odlično je. Situacija je odlična ako to tako uspije. Na površini od gotovo 50.000 četvornih metara Osječke poslovne zone žurno se radilo kako bi u godini dana bila izgrađena ova tvornica. A i na službenom otvaranju brinulo se o svakom detalju. Samo je da bude nešto. Evo, kasnije nam izmiksa. Najbolje. Otvorenje brzo i učinkovito, kako i priliči poduzeću koje svojim poslovnim partnerima pruža napredna i pouzdana tehnološka rješenja. Well, we make things. Everything from coffee machines to life-saving medical devices to automotive technology. We're the brand behind the world's biggest brands. Partnering with over 400 global companies, we bring their products to market faster and more efficiently. Osijeku je ova najvažnija investicija u proteklih 30 godina, jer uz 1500 novih radnih mjesta pokazuje i gospodarsku klimu u gradu. Simbolizira našu predanost ekonomskom razvoju, te potvrđuje poziciju Osijeka kao središta inovativnosti, tehnologije te razvoja ljudskog kapitala ove naše regije. Ovaj projekt je ujedno i odraz povjerenja svjetskog tehnološkog giganta u naš grad, koji je dobio komplimente iz najviše razine partnera iz Amerike. This is a beautiful city with great people and they're really investing in economic prosperity for the country and for the region. And so I'm so proud of what's happening here. Not only are they investing economically, but they're also building educational hubs to make sure that people are trained for the jobs of the future. Ovo je potvrda da je Hrvatska pravo mjesto za investicije, a projekt Slavonija uspio, poručio je premijer Plenković. Znaju gdje im je dobro uložiti, gdje je kvalitetna radna snaga, gdje je dobar geostrateški prometni položaj, gdje imaju perspektivu razvoja. Odabrali su baš Osijek. Možda su ga odabrali u ovom vremenu zato što smo mi prije 8 godina rekli da pomoći Slavoniji odmah i sad. U Osijeku su u tijeku infrastrukturni projekti vrijedni 350 milijuna eura, a gospodarska zona i dalje se razvija kako bi privukla što više investitora i poduzetnika.